Osjeća se u gradu upravo da, da ljudi očekuju slobodu i promjenu. Zapravo ne znam što reći jer je to jedan, možeš samo smanjiti muziku, molim. Ja, povijesni trenutak, iskoristit ću priliku zahvaliti svima. Zaista... Zahvaliti sugrađankama i sugrađanima na velikoj potpori. Evo, mi da su sva biračka mjesta obrađena, dobili smo zaista puno glasova. To je velika obaveza, velika odgovornost. Ja sam na dnu emocije ovih 40 dana i prazan, ispražnjen, ali zahvalan Bogu i zahvalan moje obitelji. Pula je, to je grad. Pula je grad. Pula će biti ono što je bila i nismo slučajno u klubu Uljanik. To nosi poruku i zbog Uljanika, i zbog roka i panka. To je grad, to je grad. Unatoč svim, svemu što se događalo ovih 30 dana i više i napadima i trolovima, svemu što je bilo, ja opraštam jer želim biti gradonačelnik svih sugrađanki i sugrađana. Moja vrata i forum i gradska palača bit će otvoreni svim našim građankama i građanima. Ono što sam govorio nekoliko puta, a to je Gotovčeva sloboda. Sloboda je temeljna i medijska sloboda, sloboda pojedinca, ona je ono što će nas držati skupa. I još nešto znakovito, srušili smo tvrđavu. Srušili smo tvrđavu. I gradit ćemo kuću i dom, slikovito. Hvala svima, sve najbolje. Ćemo dom, da, i to simbolički rečeno sa crvenim krovovima, žutim fasadama i zelenim okušnicama. Dakle, u suradnji vjerujem s kolegicama, kolegama SDP-a i platforme možemo držati većinu u vijeću. A utrka za gradonačelnika bila je fair, pošteno, na kraju smo pobjedili i naravno sedam i ponosan, to je velika odgovornost. Očekivanja su bila naravno da ćemo pobijediti, ali opet smo i mi iznenađeni, to je tako, nešto što je bilo dugo godina trajalo, nije bilo lako sa budžetom 80.000 kuna i ostalim situacijama koje su bile nadvladati, a međutim, evo, hrabro srce, odličan tim ljudi, zaista puno pozitivne energije, evo, pokazalo se ipak dobitna kombinacija. Da, dobitna kombinacija, u prvom krugu vaša protukandidatkinja je Pule Filip Zoričić i desova kandidatkinja dobila je zapravo duplo više glasova od vas, eto sada ste nadmašili. Vaši prvi koraci kao gradonačelnika na čelu Pule? Mi ćemo okupiti dobar menadžerski tim, potom ćemo razgovarati sa ravnateljima, direktorima poduzeća i pročelnicima, vidjeti kroz izvješća kakva je situacija zapravo u gradu jer mi to i ne znamo. Otprilike znamo ono što znamo i onda ćemo razgovarati, vidjeti u kojem smjeru može grad ići, uvesti transparentan proračun. Zasigurno će biti drugačije od prethodne vlasti u smislu komunikacije, prisutnosti u gradu, razgovora s ljudima. Očekujemo konstruktivnu kritiku i nećemo biti zatvoreni. Dakle, nismo klasični političari, mi smo jedna nova priča koja ovom gradu može donijeti zasigurno puno bolje upravo na tom svježem valu ljudi koji imaju svoje karijere, ali su evo spremni to izložiti puno. Čini se da ćete i desnu pobjedu uzeti u gradskom vijeću, to već nekako pričate sa platformom Možemo, sa SDP-om, hoćete li promijeniti većinu? Pa evo, kao što sam rekao u uvodu, vjerujem da hoćemo kroz dan dva se sastati, sklopiti jedan kvalitetan programski sporazum i formirati većinu u vijeću, što je naravno dobar preduvjet da možemo lakše upravljati grad. Inače, za kraj, Dalmatinac, prvi put na čelu Pule. Pa, unato svim pustim napadima da Dalmatinac Splićanin ne može biti gradonačelnik grada,
iako su moja supruga, moja obitelj ovdje, ja sam tu više nego u Splitu, 20 godina sam ovdje, 21 godinu u Puli, ali su građani pokazali zaista da žive upravo tu drugačijost, multikulturalnost, sve ono što neki samo propagiraju, ipak građani to žive, to su prepoznali. U svojoj karijeri sam napravio, čini mi se, i dobrih stvari, to su ljudi valorizirali, probudio mlade ljude da izađu glasati, probudio jedan butoni dio stanovništva i pokazao mirnoćom i staloženošću ovih 30 dana zaista da se nisam, da nismo bili bacali blato prema drugima, nismo bili vulgarni, nego smo htjeli zaista promijeniti javni diskurs i tako ćemo funkcionirati ove 4 godine, apsolutno otvoreno, komunikativno, jer politika je ipak nešto lijepo, to se može promijeniti ako je vode moralni ljudi, to je preduvjet.